Dobro jutro. Pakiranje. Pakiranje. Spakirali smo stvari. It's time to go. Vani je kako vrijeme, kako će nam biti vrijeme za put? Solidno. Je, lajkam. Naš zadnji doručak. Zadnji ovdje. Tako je. Dječje radosti su danas. I coffee to go. Hoću, hoću. Može. Bye bye. Doma. Sljedi pozdrav Trogir. Bye, bye. Našim domaćinima. Trogir. Sljedećem viđenju. Bilo nam bi lijepo. Ono, vozimo se na autocesti, to jest ne vozimo se, stojimo. Ono, what the fuck? Why? Šta se događa? E tako, kako kažu, goodbye summer. 29. Nakon tunela Sveti Rok, budemo vidjeli šta nas čeka u stvarnosti. Ti mame pišeš? Evo nas, stigli smo do Zagreba. Krivo smo skrenuli, pa smo se vraćali. Evo i ovdje je gužba. Ček, si pisala mamu? Ne, još, sad ću. Da. Pojeli smo puno više u restoranu za ovo para. Gdje je sladoled? A, fuck, nemamo sladoleda. Ajde da vidimo Alfina.